istaknuo da ovaj događaj je samo jedan nizu informiranja javnosti, jer to je jako bitno da uz konkretne mjere informacija, razgovor, jako su bitne u osještavanju klimatskih promjena i njihovog utjecaja. Da ne bi više dulio, još jednom se vas lijepo pozdravljam i čestitam vam i želim vas svu sreću u projektu ovih i svih drugih vaših projekata. Hvala lijepo. Želim istaknuti da ćemo nastaviti sigurno raditi sve ono vrijedno što ste započeli zajedno sa dužnosnicima fonda i hrvatskom vladom vezano za jačanje otpornosti, za reakcije na klimatske promjene, a isto tako se nadam da će sve ono što smo imali prilike naučiti i sve ono na što smo imali prilike surađivati na nekim prethodnim poslovima, mi pod tim misli na suradnju, konkretno u pogledu recimo poljoprivrede i ribarstva, da će nam pomoći da bolje balansiramo između potrebe odgovarajućeg odgovora i reakcije na ovo važno pitanje 21. stoljeća, ali isto tako suradnju s našim sektorima od kojih se puno očekuje, a treba i još nešto više i podatno dati. Čast mi vas je pozdraviti u ime predsjednika vlade, gospodina Andreja Plenkovića, u sve osobno i zahvaljujem vam se što ste se doista odazvali u ovako velikom broju. Pozdravljamo svoju kolegicu gospođu Vučković, državne tajnike, državnu tajnicu, direktora Fonda za zaštitu okoliša i energetsku učinkovitost i sve naše suradnike koji su danas ovdje. Pa treba svakako istaknuti kako je zelena tranzicija, odnosno dekarbonizacija je jedan od ona tri temeljna prioriteta u radu Europske komisije, odnosno Europske unije, a samim time i u radu Vlade Republike Hrvatske. Uz demografiju, uz digitalnu transformaciju, treći D je upravo ovaj proces kroz koji mi i u našem ministarstvu i u ministarstvu gospođe Vučković i u Fondu zaštitu okoliša i energetsku učinkovitost imamo iznimno velike obveze. A te se obveze prije svega odnose na smanjenje emisije stakleničkih plinova, na prelazak na održivu energiju, odnosno možda bolje rečeno sve manje korištenje i potrošnja energije koja dolazi iz fosilnih goriva. Čestitam. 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 Čestitam.